Dobar dan, dame i gospodo, građanke i građani Šibensko-Kninske županije. Ja sam Predrag Kuvač, nositelj liste za županijsku skupštinu Šibensko-Kninske županije ispred Hrvatskih laborista stranke rada. Hrvatski laboristi stranka rada ovaj put po prvi put izlaze na lokalne izbore i to činimo samostalno iz razloga što smatramo da se niti jedna druga stranka, niti lista dovoljno ne zalaže za navodno malog čovjeka, iako su nama svi ljudi isti. Stoga vas pozivamo da ovaj puta glasate za nas, jer ćete u tom slučaju imati svoje predstavnike u Županijskoj skupštini. Hrvatski laboristi stranka rada na političkoj sceni će se zalagati za sve one građane koji su ugnjetavani od strane vlasti i krupnog kapitala u sprezi sa mačehijskim sustavom. Mi kažemo nismo isti, mi smo laburisti. Stoga na izbore izlazimo samostalno, samo sa vama građanima kao partnerom. E, naša lista je spoj mladosti, znanja, iskustva i hrabrosti. Hrabrost je u ovom slučaju najvažnija jer, jer se imamo za šta boriti i u svojim mandati nećemo prodavati, niti, niti ćemo trgovati vama na štetu, nego samo možemo raditi sve vama za korist. Mi se zalažemo za ravnopravan razvoj županije kroz, kroz turizam kako ovaj Primorski tako i u unutrašnjosti naše županije, a to su lovni i avanturistički kroz poticanje eko te kroz poticanje malog i srednjeg poduzetništva. Zato vas pozivamo da izađete na lokalne izbore i, i zaokružite listu broj 4 za županijsku skupštinu Šibensko-kninske županije. Hvala.